Europska Amazona. Rijeka Dunav je Amazona usred Europe. Pravi kolos, koji ima vlastita godišnja doba i vlastita raspoloženja. Poplave i mrazovi, ljetna vrelina i jesensko obilje određuju život mnogih bića koja ga zovu domom. Nekim životinjama Dunav je prirodno cjelogodišnje boravište. Druge provode na rijeci samo vrijeme koje im je potrebno za podizanje mladih. Šuma, voda i zima. Ljudi već tisućljećima žive uz ovu čudljivu rijeku. Tijekom vremena izmijenili su joj obale, izgradili gradove i stvorili Dunav skrojen po mjeri čovjeka. Riječna struja sapeta je u oklopu betonskih zidova koji sprječavaju poplave. Prirodni vodotok pretvoren je u tehnološki vodeni put. No Dunav je, unatoč svemu, ostao posve posebna rijeka. Dužinom od 3000 km prelazi pola Europe, od Crne šume do Crnoga mora, a pritoci mu pristižu sa svih strana kontinenta. Tijekom dugoga putovanja kroz ravnice šibane vjetrom i pokraj snijegom pokrivenih planinskih vrhunaca, Dunav svjedoči ekstremno različitim vremenskim uvjetima. Blizina Alpa čini ga nepredvidljivim i opasnim. Kad široka atlantska fronta niskoga tlaka stane nadirati sa sjeverozapada, gomile oblaka nađu se stiješnjene uz bokove planina. Oblaci ne mogu prijeći vrhove, te u samo nekoliko sati izliju svu vodu koja se u njima nakupila. Divlje bujice poteku niz planinu i obrušavaju se u doline. Odjednom se sve rijeke izliju. Nezamislive količine vode slijevaju se u Dunav, čiji se vodostaj dramatično diže. Rijeka trga obale, čupa stabla i proždire sve što je se nađe na putu. Zatim kreće u osvajanje ljudskih naseobina. U samo nekoliko sati Dunav može pričiniti strašnu štetu. Najužasnija poplava u 20. stoljeću dogodila se 1954. godine. Šestog srpnja fronta niskoga tlaka sa sjevernog mora došla je do Bavarskih i Austrijskih Alpi, praćena iznimno obilnim pljuskom. Nastala je katastrofalna poplava. Vatrogasci su radili danonoćno. Spašavali su ljude iz kuća i evakuirali ih zajedno s kućnim ljubimcima i domaćim životinjama.
No postoji drugčiji način života na poplavnim područjima. Skriven u priobalnim šumama oko rijeke Save u Hrvatskoj nalazi se nacionalni park Lonjsko polje. Sela leže u naplavnoj nizini jedne od najvećih pritoka Dunava. Ovdje je moguće da vodostaj preko noći naraste do 10 metara. Stanovnici se međutim ne bore protiv rijeke. Naučili su živjeti u skladu s njom. Naselja se sastoji od slikovitih drvenih kuća. Drvo za gradnju pribavlja se iz okolnih hrastovih šuma. Ako je potrebno, ove se stoljetne kuće mogu rastaviti i ponovno sastaviti na drugome mjestu. Seljani se ne suprotstavljaju rijeci. Naraštajima su joj se naučili prilagođavati. Stanovnike Čigoča u proljeće budi klepetanje roda, koje se gnjezde na krovovima svih kuća. Seljani ne bi mogli zamisliti život bez svojih ljetnih gostiju. Poplavne šume i pašnjaci pružaju obilje hrane rodama i njihovu podmlatku. Kad rijeka nabuja, šume i prirodna močvarna zemljišta daju joj mjesta da se raširi. Goleme količine poplavne vode razlijevaju se i malo pomalo gube snagu dok nestanu. Ovdje voda ne donosi uništenje, nego život. Savršeni uvjeti, čak i za domaće životinje. Turopoljske svinje vole plivati i gacati po poplavljenim poljima u potrazi za hranu i valjuškati se u toplome blatu. Žive slobodno poput svojih divljih rođaka i uopće se ne boje poplava. Posavski konji također neometano lunjaju naokolo. Brste grmlje i tako pomažu u održavanju pašnjaka. Kasno je proljeće i razina vode još uvijek je visoka. Veliki dio zemljišta već je tjednima pod vodom. Savršeno okruženje za mriještenje šarana. Tijekom sušnih godina ovdje raste divlje cvijeće. Ako je godina vlažna, na istom se mjestu mrijeste ribe. Za vrijeme obreda udvaranja, šarani se u orgijastičkom zanosu uzajamno trljaju tijelima sve dok ženka ne položi jajašca. Odrasli šarani ne gube vrijeme. Moraju se omrijestiti prije nego što se vode povuku. U nekoliko dana izleći će se milijuni mladih. Kucno je čas i za rakove listonošce. Njihova jajašca mogu mirovati godinama. Čim ih preplavi voda, izlegu se račići. Već nakon nekoliko tjedana bit će zreli za parenje. Oplođena jajašca ponovno će čekati sljedeću veću poplavu. Život u Lonjskome polju znači i prilagođavanje neprekidnim promjenama. Ovi šarani nisu na vrijeme otplivali s pašnjaka. Sada su odsječeni od rijeke i ostavljeni na suhome. Divlje svinje vrlo su prilagodljive. Snalaze se jednako dobro u vodi i na kopnu.
Kad se fronta visokog tlaka vrati u srednju Europu, Sava se polako povlači i opet postaje krotka. Upravo kao u poplavnim područjima oko Save, rode žive i uz Moravu u Češkoj. Ova se rijeka može pohvaliti najvećom europskom kolonijom roda koje se gnjezde u drveću. Nekoć je većina roda gradila gnjezda u krošnjama, no šume su diljem Europe postupno posječene. Povlačenje voda od najveće koristi rodama. Vlažni pašnjaci idealna su lovišta, osobito u razdoblju parenja. Rode skupljaju mekanu venulu travu i odnose ptićima. Ali ne kao hranu. Koriste je za oblaganje gnjezda. Svake godine vraćaju se na isto mjesto i neprekidno dograđuju gnjezda, koja znaju doseći visinu 2 metra i težiti 2 tone. Na početku svake sezone parenja popravljaju ih i proširuju. Močvarna šuma već je dulje od stoljeća dom ove kolonije, no sve je manje visokih snažnih hrastova. Nestanu li ovakva stabla? Hoće li budući naraštaj roda moći podizati potomstvo? Duž cijeloga Dunava, sezona parenja u punom je jeku. Žličarke, male bijele čaplje i kormorani razmnožavaju se u mješovitim kolonijama. Na sve strane, gladna usta koja treba nahraniti. Zajedničko razmnožavanje jamči sigurnost. Mnogo budnih očiju znači da potencijalni pljačkaši gnjezda nemaju izgleda. Ušuškani u tršćaku, ptići su dobro zaštićeni. Pelikani se razmnožavaju u najpoznatijem europskom raju za ptice. Delta Dunava. Najveće močvarno prostranstvo u Europi i najšire područje tršćaka na svijetu. Golemi labirint plutajućih otoka, jezera i šuma. Godinu za godinom pelikani dolaze ovamo podizati mlade. Ovo su neke od najvećih kolonija izvan Afrike. Organizirali su svojevrstan dječji vrtić. Nekoliko odraslih
čuva skupinu ptića. Kad odrasli krenu u ribolov, neki od njih uvijek ostanu kao zaštita mladima. Obično love u skupinama od više desetaka ptica. Vode u delti bogato su ribolovno područje. Pelikani stjeraju ribu na mali prostor gdje je mogu lako dograbiti. U vreću kojem visi pod kljunom stane 13 litara vode. Dok se hrane, stisnu jednjak tako da gutaju samo ribu, ali ne i vodu. Na osobito bogatim lovnim područjima okupljaju se u grupe i koordiniraju lov. Nakon lova vraćaju se u gnjezda kako bi nahranili ptiće. Roditelji uvijek pronađu svoje mlado, bez obzira na zbrku koja vlada u vrtiću. Izbacuju progutanu ribu natrag u vreću iz koje gladni ptići mogu dohvatiti. Parno i vlažno vrijeme ljeti zna dovesti do iznenadnih snažnih oluja. Pljusak se pretvara u prolom oblaka. Pelikanima nije nimalo ugodno. Srećom, delta je toliko široka da se vodostaj gotovo i ne podigne. Međutim, žestoko nevrijeme poput ovoga rastjera ribu. Iznad površine vode, naizgled se ništa nije promijenilo nakon oluje. No ribarenje je ipak otežano. Pelikan mora za sebe i za svoje ptiće svaki dan uloviti više od 2 kg ribe, količinu koju nije baš lako prikupiti. Zbog toga pelikani mijenjaju taktiku. Napuštaju unutarnje dijelove delte i lete prema obali. Polijetanje s vode vrlo je naporno za ovako velike ptice. Čim se nađu u zraku, hvataju tople zračne struje. Samo nekoliko zamaha krilima i već s lakoćom jedre u daljinu, prema lovištima. Okupljaju se u velikom broju na pješčanim obalama delte i kreću u ribolov po plićacima Crnoga mora. Neprekidno veslaju nožicama da uplaše ribe i stjeraju ih u gusta jata. Usput paze da im krila ostanu izvan vode.
perje im nije vodootporno. Ako se namoči i oteža, pelikani više neće moći uzletjeti i vratiti se mladima. Ptići su narasli i počeli se privikavati na vodu. Preostalo im je još malo vremena. Početkom kolovoza morat će zajedno s roditeljima krenuti na dugo putovanje prema Africi. Rano jutarnje magle koje lebde nad rijekom najavljuju kraj ljeta. U šumama duž Dunava počela je sezona parenja. Jeleni su uzbuđeni i agresivni. Sljedećih tjedana za ženke neće biti odmora. Poplavljena područja Lonjskog polja do jeseni su se isušila. Tropska raskoš ljeta već je pomalo zaboravljena. Seljaci sada moraju osigurati višak hrane, jer će svinjama trebati debeli sloj sala da proguraju zimu. Kad se voda povukla iz močvarnih šuma, za sobom je ostavila sloj ljepljivog blata. Prstenovi na deblima hrastova pokazuju visinu vodostaja. Na mjestu gdje stoje ovi posavski konji, prije samo 2 do 3 mjeseca bila je duboka voda. Jesensko lišće polako pada i prekriva posljednje tragove poplave. U selu se svi pripremaju za dugu zimu. Thank you.
Ždralovi stižu na Dunav s prvim studenim vjetrovima iz Sibira. Stotinjak tisuća leti ih prema pusti. Ovdje će uživati u posljednjim danima jeseni. Ljeto su proveli na Arktiku, a sada zajedno s mladima odlaze na zimovanje u Afriku. Tu gdje Dunav protječe kroz mađarske nizine, proboravit će nekoliko tjedana da se odmore i obnove zalihe energije. Čak i nakon žetve pronaći će obilje hrane po livadama i poljima puste. Svake večeri odlijeću sa suhoga tla i vraćaju se u sigurno utočište uz vodu. Mađarske ravnice ispresjecane su blodnim močvarama u koje voda dotječe iz Dunava i mreže njegovih pritoka. Plitka slana jezerca širom puste pružaju ždralovima zaštitu od grabežljivaca. Dani postaju sve kraći, a noći sve hladnije. Ubrzo će doći trenutak da ždralovi krenu. Jednoga jutra zavladalo je opipljivo uzbuđenje. Kucnuo je čas. Kao po dogovoru, svi kreću na jug. Pred njima je dugotrajno, pogibeljno putovanje. Mnogi se neće vratiti idućega proljeća i ponovno se ovdje odmoriti prije nego što polete dalje prema Arktiku. Kad ždralovi odu, pusta ostaje tiha i prazna.
Dunavskom velikom vodenjaku također je vrijeme da se iseli iz plitke bare. Njegovo putovanje nije baš epskih razmjera. On traži napukline u blatnom tlu. Čim pronađe pukotinu koja mu odgovara, zavući će se u nju i prespavati zimu. Na Dunav stiže drugi val ptica selica. Tisuće gusaka okupljaju se posred rijeke. Stigle su s Arktika, poput ždralova, ali će ovdje i prezimiti. Beograd. Prije nekoliko mjeseci vodeni val na ušću Save u Dunav prouzročuje poplavu. Grad je sada u željeznom zagrljaju zime. Oštra studen kao da nimalo ne smeta pticama. Jato za jatom ptica selica stiže u središte grada. Svake večeri mnoštvo patuljastih kormorana leti uzvodno od mjesta na kojemu se hrane do utočišta u gradskom središtu, gdje se mogu odmoriti u krošnjama visokog drveća. Premda još nije sredina zime, temperature padaju sve dalje i dalje ispod nule. Kad se iz ruske tundre proširi greben visokoga tlaka, temperatura niža od minus 20 Celzijevi stupnjeva zna potrajati tjednima bez prekida. Zapusi ledenog vjetra šibaju po rijeci, a hladnoća se pojačava. Dunav se počinje lediti. Led se nakuplja u vodi. Sve dok se rijeka ne nađe prekrivena smrznutim oklopom. Cijelom dužinom kroz Rumunjsku, Bugarsku i Srbiju Dunav je okovan ledom. Ovo je najhladnija zima u posljednjih 40 godina. Čak
čak se i Crno more čvrsto zamrznulo. Tjednima se ni jedan brod niti teglenica nisu pomaknuli. Zima je nemilosrdna. Natjerala je čak i bojažljivu divlju mačku da stupi na led. U vrijeme kad je hrane toliko malo, strvina srne ne smije se zanemariti. Ledena magla koja se komeša nad rijekom glača i oblikuje metar debeli led. Litice u Đerdapskoj klisuri također su okovane ledom. Ledolomci moraju oslobađati zarobljene brodove i teglenice prije nego što izdrobi pritisak leda. Čak se i u Beču Dunav temeljito zamrznuo. Kada zavladaju snijeg i led, rijeka i priobalne šume poprimaju potpuno drukčija obilježja. Ljetno obilje ustupa mjesto ogorčenoj borbi za opstanak. Unatoč hladnoći, obitelj Vidri uspjeva pronaći ribu. No, čapljama je sada gotovo nemoguće doći do ribe. Jedna čaplja oprezno se približava. Očajnička glad tjera je da pokuša oteti Vidri komadić ulova. Ovaj put neće se domoći ni zalogaja. Druga je Vidra otkrila alternativu ribolovu. Pronašla je zimsko skrovište skupine žaba, potpuno ukočenih od hladnoće, kao da je otvorila hladnjak po kojemu može brstiti do mile volje. I ribe se jedva kreću po ovakvoj hladnoći. Zbog toga su lak plijen za Vidre. Koliko se god Vidre dobro snalaze ispod leda, toliko je čapljama teško na zamrznutoj površini rijeke. Vidre znaju probijati rupe u ledu, kroz koje zaranjaju u vodu. Čaplje se često moraju zadovoljiti bijednim ostacima koje Vidre nisu pojele. Ali dok Vidra roni, ispod leda život teče poput usporenog filma.
Čak i golemi somovi, koji su inače pohlepni grabežljivci, zbijaju se u skupine gotovo nepokretni. Hladnoća im ledi mišiće i mozak i čini ih letargičnima. Vrhunac zime je prošao. Sunce je svaki dan sve jače. Moć njegovih zraka osjeća se duž cijele rijeke. Čim led stane pucati, sve se događa velikom brzinom. Za samo nekoliko sati Dunav se oslobađa ledenog oklopa. Rijeka toliko nabuja od golemih količina otopljena snijega da se izljeva iz korita. Priobalne šume ponovno su poplavljene. Vrijeme tišine je završeno. Rijekom se ponovno razlježe graja. To je znak za okupljanje močvarnih smeđih žaba. Tisuće ih pristižu na mjesta gdje će se pariti. Mužjaci na nekoliko dana mijenjaju boju u svjetlo-plavu. Što ih je više na okupu, to im plava boja postaje jača. Dolazak ženke s mjesta izaziva strku. Uspije li mužjak zgrabiti ženku, više ne pušta. Među žabcima nema viteškoga duha. Ako se prevelik broj mužjaka upusti u borbu oko jedne ženke, jadnicu znaju držati pod vodom toliko dugo da se udavi. To je najuzvišenija žrtva. Bezuvjetna obveza razmnožavanja i prenošenja gena na sljedeći naraštaj uzrok je ovakvim sablasnim prizorima. Naime, čak i u slučaju da je ženka uginula, njezina će jajašca biti položena i oplođena. Plavi žabci ne prezaju doslovno ni od čega. Skakaće na sve što se miče, uključujući i žabe krastače. Krastače bježe koliko ih noge nose. Premda ženki na leđima sjedi partner, koji je rastom manji od nje, nikako da se otresu od već gorljivih udvarača. Čaplje sada konačno mogu birati po volji iz velikog obilja hrane. Dovoljno je da gurnu kljun u vodu.
dolaskom proljeća novi život rađa se duž cijelog Dunava. Stotine tisuća ptica vraćaju se da u vodenoj prašumi podignu mladi naraštaj. Ploveći sagovi satkani od lopoča, čigrama su savršeno mjesto za odgajanje ptića. Ovdje se one pare, a mladi se rađaju na mekanim cvjetnim sagovima. Od prvoga dana njihov je život nerazdruživo povezan s vodom i s Dunavom. Delta je pružala bogata lovišta nebrojenim naraštajima čigri. Posluži li ih sreća? I ovi će ptići sljedećeg proljeća donositi hranu vlastitim potomcima. Na dugom putovanju prema Delti, Dunav prolazi kroz mnoge prekrasne i neobične krajobraze, a mnoge i oblikuje. Sa smjenom godišnjih doba, neprekidno mijenja čud i izgled. Od silovitih poplava do darežljivog ljetnog obilja. Od smrtonosne zimske hladnoće do novih poplava. Stoljećima je Dunav iscrtavao obrise prirodnih i civilizacijskih krajolika našega kontinenta. Nadajmo se da će i ostati ono što je oduvijek bio. Divovski vodeni put koji prolazi Europom i povezuje različite svjetove. Odabrao Đelo Hadžiselimović. Tekst čitao Miljenko Kokot. Prevela Ana Gotovac. Lektorirala Kata Zalović-Fišter. Tonski obradio Siniša Tvorić. Pripremila Branimira Borčić-Nemec. Obrada Hrvatska radio televizija.